Ajde, pitajte. Dobro, koliko je sve skupo manje kvadrata? E, to je pitanje sada za tajnika. Koliko je kvadrata ovdje raspoloživog prostora? 5000, u ovoj zgradi kvadrata je 7, a koliko nam je u saboru? 22000. Znači, u saboru smo imali 22000 kvadrata, a ovdje ih imamo 7000. Radi se o osjetno manjoj kvadraturi, ali trudimo se evo, biti maksimalno funkcionalni i iskoristiti ovaj prostor na najbolji mogući način. Tako da imamo dobru dvoranu za plenarnu sjednicu. Vidjeli ste je, mislim da odgovara i veličinom i kvalitetom prostora. Imamo 5 dvorana za sastanke odbora, za sastanke klubova kada imaju svoje neke veće sastanke ili okrugle stolove. Klubovi zastupnika isto tako imaju svoje prostore, imamo nekoliko većih klubova, oni će imati nešto veće dvorane, a oni klubovi koji imaju 3 ili 4 zastupnika imat će isto tako adekvatne prostore, ali nešto manje. U ovoj zgradi bit će isto tako prostori za predsjednika i potpredsjednika sabora, vidjeli ste i dvoranu za novinare, nadam se da ste zadovoljni i da ćete u tom prostoru moći kvalitetno i dobro raditi svoj posao. A u dogovoru, evo sad baš komentiramo, naći ćemo i nekoliko mjesta u ovoj dvorani, odnosno u ovoj zgradi gdje ćete imati press point i gdje ćete moći uzimati izjave od zastupnica i zastupnika. Vidite li vi neke potencijalne probleme što postoji više zgrada ili nema više? Kako? Vidite li potencijalne probleme što ima više zgrada ili... Nema više, ima samo 2 zgrade. Dakle, i sada smo imali, to možda ne znaju svi, situaciju da jedan dio zastupnika nije bio smješten u glavnoj zgradi Hrvatskog sabora, nego u Demetrovoj. Dakle, isto su morali prohodati nešto metara. Ali situacija, čini mi se, s obzirom na evo, 3 puta gotovo manju kvadraturu, je dovoljno dobra da svi zastupnici mogu raditi dobro svoj posao. Dakle, u ovoj zgradi su klubovi, ali u onoj zgradi preko bit će kancelarije za predsjednike odbora, ja se nadam jedan dio potpredsjednika odbora, tako da ako će tamo sjediti 40, 50 ili 60 zastupnika u ovom prostoru, kada će biti maksimalan broj zastupnika u saboru, 100-tinjak će ljudi biti i imamo dovoljno velike prostore za klubove, tako da će svi moći zauzeti svoja mjesta. Imamo i na gornjem katu prostor koji će biti kao neki kafić i jedan dio zastupnika će sigurno i tamo provoditi određeno vrijeme. Mislim da s obzirom na situaciju koju smo imali nakon što smo raspisali javni poziv i kada smo vidjeli u stvari da u gradu Zagrebu postoji vrlo malo ili gotovo ne postoji prostor koji bi mogao kvalitetno zamijeniti Hrvatski sabor, a oni ponude koje smo dobili bile su vrlo, vrlo skupe, ovaj po meni prostor je zaista najbolje i najfunkcionalnije rješenje.